Naš cilj bio je ponuditi ljudima rješenje kako napokon dobiti ono što kava zapravo je, a to je da je kava voće. To smo htjeli napraviti kroz jedan experience centar ili coffee theater koji smo se potrudili ovdje složiti, da ljudi mogu prvo kušati, da ih možemo educirati, znači kroz samu edukaciju približiti ono što piše u knjigama. Uvijek sam razmišljao otkud ta strast, kao nisam ni pio. Uglavnom sam pio čajeve. Ali mislim da je negdje od malena, jer sam podrijetlom iz sjeverne Bosne, gdje me djeda učio da pržim kavu, ono malo me, mislim da su imali neki mali uređaj, zvao se šiš. Znači stavite ga na vatru, vrtite kavu i tako pečete. Jer davno prije nije bilo dućana gdje se može kupiti pečena kava, nego se kupovala zelena, znači sirova koju ste morali sami spržiti. Neka su bake pržile nije bilo mikrovalne, u rernama, a ja sam kao mali pržio u tom malom šišu koji se stavio na vatru i tu su oslobodili prvi mirisi. Pretpostavljam da je to sve ostalo negdje u mojoj glavi kad sam se spojio prije 3 godine kad sam počeo pržiti. Mislim da je to bila ta ljubav. Neke od naših atrakcija su razni načini pripreme kava. Jedan od njih je turska kava u pijesku. To smo vidjeli već davno da bi moglo biti vrlo, vrlo dobro. Ljudi su reagirali više od toga. Znači, najljepša stvar u tome što ljudi žele vidjeti proces i ritual koji im omogućujemo direktno na šanku. Druga od atrakcija su ledeni čajevi. Zašto? Uvijek smo imali pitanje da li se čaj može piti po ljeti. Napravili smo to i to se može napraviti. Treća od atrakcija je spremiti kavu na načine da mogu biti voćne, slatke, kisele, gorke. I to je ljudima se svidjelo. Sve smo to komponirali u koktele. Imamo ih negdje oko 4 ljetna, 3 zimska. Reakcija je fenomenalna. Jedna od malih tajni kako napraviti dobru tursku kavu za doma, u kući, je pokušati kupiti kavu koja je svježe pržena i svježe mljevena. Najbolje što možete dobiti je imati kavu u zrnu. Znači pokušajte kupovati kavu koja je u zrnu, a ne mljevenu, jer mljevena već za 20 minuta 60% aroma izađe iz nje. Znači kava bude tupa, ravna i bez aroma i okusa. Znači pokušajte bilo kako doći do zrna.